Dobar dan, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Gradske stipendije svečano su podijeljene i najboljim osječkim studentima i srednjoškolcima, kao i onima koji se obrazuju za deficitarna zanimanja. Učeničku stipendiju od 600 kuna dobilo je 35 srednjoškolaca, a 48 studenata primilo je studentsku u iznosu od 1200 kuna. Iz gradskog proračuna je izdvojeno ukupno nešto više od 100.000 eura, odnosno oko 800.000 kuna. Zahvalna sam zapravo što je prepoznato to zanimanje. Vjerujem da je to vrlo važan smjer i drago mi je što sam uspjela upasti na ovaj smjer. Osim toga što naravno svi koji su upisani na taj smjer vole djecu i vole se baviti sa djecom, mislim da je važno zapravo da se taj odgojito obrazovanje, da se stavlja fokus na njega i da se pruži kvalitetan taj rani dio djetinjstva djeci. I drago mi je što je prepoznato zanimanje, tako da nas potiču i s tim stipendijama. Dobila sam stipendiju u iznosu od 600 kuna za izvrsnost i drago mi je što naš grad Osijek potiče izvrsnost i ulaže u nas mlade ljude i time nas zapravo i potiče da ovdje ostanemo i ovaj grad unaprijedimo što je više moguće, pa evo, uistinu mi je drago i namjeravam ovdje ostati i studirati. Što? Namjeravam upisati medicinski fakultet u Osijeku. Planiram nastaviti naravno na fakultet, na fakultet elektrotehnike i računarstva. Osobno, sada ne znam hoću li ostati u Osijeku ili ću ići u Zagreb, ali svakako mislim da je Osijek jedna od boljih opcija koju imam, ali mislim da imam još vremena za razmisliti. Unatoč brojnim izazovima, 2022. godinu u Našicama su obilježili milijunski projekti, a najviše ih je bilo u građevinskom sektoru i poduzetništvu. Trg doktora Franje Tuđmana, dom u prigradskom naselju Velimirovac, obnova velikog i malog dvorca te Gregerove vile samo su neki od njih. Dio projekata nastavit će se i sljedeće godine, a u planu su i druge investicije s kojima bi grad trebao poprimiti sasvim novu vizuru, ali i kojima bi se trebalo utjecati na kvalitetu života svih stanovnika. To su POS-ovi stanovi jer deficitarni smo u stanovima, a to nam je ona temeljna strategijska odluka rad na demografskim mjerama. Zatim poduzetnički centar koji isto možemo vezati na demografske mjere, ali isto tako i na naše poduzetnike, gdje smo potpisali ugovor od 11 miliona kuna, odnosno 5,5 miliona kuna smo osigurali u Ministarstvu regionalnog razvoja, dodatnih 2 miliona kuna sa našim županom u županiji, a ostalo ćemo evo tokom dvije godine gdje očekujemo završetak izgradnje. Proračun gradski je povećan za 7 miliona kuna, tako da ove godine, odnosno za 2023. godinu, iznosi 135 miliona kuna, gdje svakako veliku ulogu ima i taj socijalni dio, gdje smo osim niza mjera koje smo predvidjeli od znači uskrsnice, ali jednu novu stavku u proračunu, to je energetski dodatak koji, evo, ja se nadam da ga nećemo morati koristiti. Od 238 obrađenih uzoraka u posljednje 24 sata, 60 nalaza je pozitivno na koronavirus na području Osječko-baranjske županije. 34 pacijenta su hospitalizirana, a troje ih je u respiracijskom centru. Kraj stare godine u Osijeku teško je zamisliti bez novogodišnjeg koncerta u Hrvatskom narodnom kazalištu. Pod dirigentskom palicom maestra Mladena Tutavca, solisti, orkestar i bend Osječkog hrvatskog narodnog kazališta i večeras će izvesti najljepša i najpoznatija djela Johana Strausa, ali i popularnih pjesama 20. stoljeća vezanih uz božićnu tematiku. Spektakl kreće od 20 sati. Sve je toplije na osječkom malonogometnom turniru Zimko. Iza nas je treći dan koji je pobjednicima osigurao kartu za polufinale. U kategoriji seniora Kafe 5 Gravija je s 4-0 izbacila Sigmu. U drugom susretu grupa Živković je svladala građevinarstvo Hebrons s 9-0. Slatka tvornica je slavila s ukupnih 6-4 protiv restorana Nade, dok je u posljednjem ogledu DGO s 4-1 ispratio Darius Transfers s turnira. Kod veterana su oba susreta završila istim rezultatom 3-1.
Kafe 5 Gravija izbacila je salasport.hr, a u drugom susretu Limunčići su pobjedili momčad Lavi. Simko se nastavlja, danas ćemo doznati finaliste u svih 9 kategorija, odnosno dobnih skupina. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti pretežno oblačno, mjestimično uz malo kiše. Vjetar umjeren, jugozapadni i južni. Jutarnja temperatura između 6 i 9, a najviša dnevna od 10 do 13 Celzijevih stupnjeva. U subotu će biti djelomično sunčano i još toplije. Puhat će umjeren jugozapadni vjetar. Jutarnja temperatura između 6 i 9, a najviša dnevna od 14 do 17 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima. Hvala na pozornosti i doviđenja.